Gospođo predsjednice, na sastanku G7 u Bavarskoj bit će tri teme koje su usko povezane. Dakle, razvojni ciljevi nakon 2015. godine, politika o migraciji i odnosi, odnosno dijalog s Afrikom. I naravno postoji odgovornost najrazvijenijih zemalja svijeta da podrže održiv razvoj onih koji su najsiromašniji, ali u tome postoji naravno i strateški interes, jer podržati održiv razvoj i iskorijeniti ekstremno siromaštvo u našem susjedstvu je izuzetno važno zbog naše vlastite sigurnosti i sigurnosti naših građana. Osigurati uvjete mira i stabilnosti u našem susjedstvu jest ono što osigurava i našu sigurnost. No, da bi to postigli su potrebne barem dvije stvari, a to su ispravne politike i s druge strane financijski resursi. Što se tiče ispravne politike, mislim barem jedan dio mora biti refokusiranje naše politike razvojne pomoći. Moramo se puno više fokusirati na izgradnji inkluzivnih i učinkovitih institucija u suzbijanju korupcije u zemljama u razvoju, u promicanju dobrog upravljanja, mira i stabilnosti u tim zemljama. Naravno, potrebni su nam financijski resursi, a jučer je Vijeće potvrdilo obvezu Europske unije da izdvoji 0,7% nacionalnih prihoda za razvojnu pomoć. Međutim, jučer Vijeće nije odredilo datum kada će to učiniti. Dakle, možemo postići taj cilj, ali možda tek 2030. godine. I zato moramo danas ovdje reći to neće biti dovoljno ako želimo iskorijeniti ekstremno siromaštvo do 2030. Moramo puno prije postići cilj od 0,7%. Moramo naravno uključiti druge razvijene zemlje i zato je G7 dobar format i moramo mobilizirati sredstva i privatnog sektora, ali i mobilizirati sredstva zemalja u razvoju da bi postigli razvojne ciljeve prema novom razvojnom okviru nakon 2015. godine. Hvala vam.